i veže se uz žestoke, hrabre i čelične borce, ne samo ovdje u Zadru. Diljem Dalmacije, 126. Sinjska, među ostalima. Dečki i cure koji su se borili zajedno s vama i koji su oslobađali Hrvatsku i koji sebe žalili nisu. Međutim, ja nisam ovdje i neću govoriti na način da vam, kako se to kaže, kadim, da vam podilazim, da blaskam. Znate što ste, znate koliko ste dali, to su mirljive stvari. Svatko od nas umire dva puta. Prvi put kad umre, kad mrtvozornik to proglasi, kada ga pokopaju, a drugi puta kada ga sjećanju otme zaborav i kada ga se više nitko ne sjeća. Njega ili nje. Ovo je prekrasni film, a gledao sam ih mnoštvo zadnjih godina i duže. Ovo je prekrasni film čiji autor Denona, to je vjerojatno iz Luna na Pagu, gospodin Kotlar kao suradnik na scenariju, ovaj film otima zaboravu. Svatko od nas je pogonjen sa nekakva tri vječna ljudska kotača. Ljubav, strah i smrt. Oni nas određuju, oni nas ograničavaju, oni nas konačno definiraju. Eros, Phobos, strah, Thanatos, smrt. Protiv toga lijeka nema. Ali sva ljudska nadanja su usmjerena prema tome da se otmeš od zaborava, od onoga što su pjesnici nazivali jezom ništavila. Ta jeza ništavila je ono najdublje čega se bojimo. Ovo je film otima od jeze ništavila, od zaborava, i ove fotografije mladića, ali i zrelih, pa i muškaraca u godinama, njihove oči koje zrače povješću, koji zrače geološkim razdobljima, eonima, tako nešto živo, nisam vidio nikada. Ne znam ko je za to zaslužan, to sigurno nije dojam. Imaš dojam da su ti ljudi, ako već moramo vjerovati da više nisu živi, da su malo prije bili ovdje u predvorju zajedno sa nama. Tako nešto lijepo, tako nešto upečatljivo, tako nešto što nemilosrdno otima od zaborava, e, to je vrijedno posla, to je vrijedno nastojanja i zato na tome vam od srca čestitam jer nije svaki film isti. Ovdje su ljudi koji su ginuli u ovom filmu, ne ovdje, koji su ginuli i davali svoj život u Hrvatskoj, ali i u Bosni i Hercegovini. I taj narod u Bosni i Hercegovini, hrvatski narod, treba otimati od zaborava. I od političkog zaborava, od političkog ništavila. To se događa ovih dana dok mi razgovaramo. To se događa u danima kada smo spojili Hrvatsku Pelješkim mostom. Dakle, ljudi iz vaše postrojbe, ljudi iz hrvatskih gardijskih brigada, se nisu bez razloga borili u Bosni i Hercegovini. Ne zato da je pripoje, da je raskomadaju, da je obeščaste i da je uzmu ime i identitet, nego zato da osiguraju Hrvatskoj leđa, mir, sigurnost, predvidivost, ako hoćete blaženu dosadu, da znamo što se događa i da možemo predvidjeti što će se dogoditi. To se ovih dana razara u Bosni i Hercegovini zajedno sa Dejtonskim sporazumom. Taj Dejtonski sporazum se nikada ne bi dogodio. Da Hrvatske brigade, prije svega gardijske brigade, ali i dvije domobranske brigade i pukovnije, nisu došli na 20 km od Banja Luke, i u 10. mjesecu 95. godine natjerali neprijatelje, to su tada bili bosanski Srbi, da se predaju i da sjednu za pregovarački stol. To nije napravio ni jedan NATO bombarder, ni jedan avion, ni jedan dalekometni, precizni vođeni projektil, nego srećom ili nažalost čizme hrvatskih vojnika, bez toga nije išlo. Na to možete biti posebno ponosni, jer ja danas i dan danas slušam od ljudi po cijeloj Hrvatskoj kako o tome govore, s određenim zazorom, kočnicom, strahom, nelagodom, kao nismo imali tamo što tražiti. Tamo se nije išlo krast, palit, otimat, tamo se nije išlo skaredit tuđe, tamo se išlo branit svoje i nakon toga časno i gospodski povuć doma, gdje ste se svi vratili. Dragi prijatelji, još jednom hvala vam na pozivu. Hvala vam na krasnom filmu koji je otima od zaborava. Od onog ljudskog, imanentnog, primordijalnog straha, od jeze ništavila. Da te nema,
da ćete progutat mrak i da te se više nitko neće sjećati. To je, nažalost, sudbina većine ljudi. Ovih ljudi to nije sudbina. To je malo dobrih ljudi, malo pravih ljudi i njih ćemo se sjećati zahvaljujući vama. Hvala, živjeli i domovini vjerni.